Kad je dizajnerica Snješka Kožul ušla u ovaj prostor, on je bio u visokoj robau fazi. U prostoru koji je u svojoj konačnici namijenjen obiteljskim okupljanjima i druženju, postojao je pod i kamin, te mala kuhinja s čijim je uređenjem trebalo uskladiti ostatak interijera. Ograničavajući faktor u cijeloj priči bilo je vrijeme, samo 2,5 mjeseca za dizajn interijera, planiranje te izvedbu. Kad smo već kod obiteljskog druženja, prvo što nam padne na pamet je blagovaonica. Rađen je ovaj veliki, ogromni stol koji vidite ima priličan kapacitet, do 10, čak se može 12 ljudi. I naravno popratni neki elementi koji su opet u nekom funkcionalni, znači ono za odlaganje posuđa, čaša, flaša. Zbog svoje veličine stol je rađen po mjeri. Stolice oko njega su dizajnerske i to originalni hrvatski dizajn. U nišama koje se nalaze oko blagovaonskog stola mjesta se našlo za obiteljske fotografije, a tu je jedan originalan detalj koji je posebno osmišljen i ručno rađen za ovaj prostor. Pa u mojoj glavi one su zapravo u jednom trenutku projecirali morske mihuriće koji izlaze iz mora, a kako nam je, kako je investitor porijeklom sa jednog od naših hrvatskih otoka, nekako, a i na samom ulazu vidjet ćete ima jedan morski motiv, pa mi je to nekako asociralo da treba kao bablos koji okružuje nas, koji izlaze iz mora. Rasvjeta je osmišljena tako da zadovolji svjetlosnim kapacitetom, a kao materijal je namjerno birana boja koja će odskakati od ostatka ovog prostora. U mramorni i pomalo sterilni interijer, luster od bakra i drveta unio je posebnu toplinu. Dio je stropa obojen u srebrnu boju kako bi se dodatno naglasio lom svjetlosti. Upravo su rasvjetna tijela detalj koji povezuje kuhinju i blagovaonicu. To se nije moglo izbjeći zato što ta dva dijela povezuje veliki otvor u zidu koji je rađen kako bi se kroz njega mogla posluživati hrana. Zbog toga sam i stavila, zato što vidite kroz ove otvore kad sjedite tamo, vidite ta viseća tijela, tako da su isto samo naravno u manjem nekakvom sajzu, što opet korespondira veličini stropa. I kao što vidite, sva je opet bijela. Blagovaonski prostor je povezan i s dnevnim boravkom. Tu smo zamislili to veliko sjedanje, pošto se radi o mnogobrojnoj familiji i naravno nekakav osnovni funkcionalan namještaj poput stalaže iza vas, koja je to funkcija, nekakvih stvarčica, televizora itd. Sjedeća garnitura također je djelo hrvatskih dizajnera. Raznim posebnim tehnikama bojenja zidova prostor je dodatno obogaćen. Rasvjeta je rađena dvostruka, u spuštenom stropu i klasična. Tako su tu mjesto našla dva retro lustera koja naglašavaju dva dijela dnevnog prostora, ulazni i onaj uz kamin. Većina materijala koja je korištena je prirodna, kao što ste rekli, kamen, drvo i mramor. Samo taj neki dijelovi namještaja koje su više te funkcionalnog tipa, znači stalaže, vitrine, kuhinje, znači koje nam koriste samo da bi nešto odložili, spremili itd., oni su napravljeni od recimo od akrila i totalno su neutralni da se stope zapravo sa zidovima i da nemaju, da ne uzimaju, ne preuzimaju nikakav naglasak na sebe. Zanimljiv detalj našao se na ulazu u kuću. U zidu je već postojala niša koja je dizajnericu interijera podsjetila na morski val. I onda se malo razmišljala šta da stavim unutra, nije baš pogodan staviti neke umjetnine, slike kockastog pravokutnog oblika i onda mi je palo na pamet da me to zapravo podsjeća na more. I onda sam, eto vidite, tu ručno poslagala to kamenje koje je sa dna mora, folija koja nekako ima oblik stiliziranog mora, odaje stilizirano more i barkice na njoj. Eto, to mi je poslije poslužilo da ideja se provela i na zidovima u blagovonu gdje sam došla do ih mihurića. Brodići su detalj koji se provlači kroz cijeli interijer ove kuće, a vlasnik ih je donio kao suvenire sa svojih brojnih putovanja. Za lijepog vremena obiteljsko se druženje često nastavlja u vrtu u koji smo ušli izlaskom kroz ova masivna originalna drvena vrata. I glavni je ulaz zanimljivo osmišljen. Dodatno mu čar daje stup koji se proteže visinom cijele kuće i obojen je u bakrenu boju. Eksterijer je zapravo trebao biti vrlo jednostavan, ali atraktivan, na način da se zapravo što više površine da bude ozelenjena, znači da samo zelena trava i nekoliko crnogoričnih stabala koje su se, praktični su za održavanje, 12 mjeseci su prisutni zeleni i uklopili su se uz ova dva stoljetna bora i opet napravili jednu lijepu cjelinu sa stoljetnim bunarom koji je u funkciji. Sve u svemu, mi se vidimo u ovakvom prostoru kako se ugodno družimo s obitelji i prijateljima.